Pričali smo zašto Lekin Hajduk prema malo golova, non stop gura loptu kroz outline. I onda tamo kad izgubiš, suparnik te neće iskontrirati. Ali nećeš ti ništa ne napraviti u Osuđen si igra na janu. Centak šutevi i udaraju. Osuđen si igra na janu. E, ovi više riskiraju, više idu kroz sredinu, više se traži livajno spuštanje, dupli pas, dolazak na bok, kroz dinamiku, Znači, ne da si odmah krenio na bok, nego da si otišao u sredinu, pa onda na bok. I to je skroz drugačija dinamika igre. Što znači dinamika? Hoćeš ti biti ofenzivan ako parkiraš šest igrača u kazani prostor? Nećeš. Jer će to su partik Nećeš biti neopasan i ako ti ti igrači kasne ili ako dođu pre ran. Pre Bićeš opasan ako ti igrači u završnicu dolaze u pravi moment je kad pričamo o dinamicu, o tome pričam. Da imaš neki plan igre koji igrači prate gdje imaš dobro usklađene dolaske gore. To Hajduk sad ima, gdje ti se ponekad dogodi da i previše ih ode naprijed. U jednom momentu si imali Livajno spuštanje žapera, Livaja se pokušao krenuti, nije uspio provući loptu, ovi svi su otišli gore i Pukštas, i oba krila, i, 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 i ovaj uh, Krovinović. I onda su ostali on i Žaper brani sredinu i onda je Žaper to brani. Ali to, je, to, to su te razlike. Ne možeš ti poslati njih četvoricu gore i čekat da oni stoje gore, ali ne možeš im ni držati dolje. Moraš dobiti dinamiku, Moraš dobiti okupaciju tih zona koja se događa u pravom trenutku. I mislim da je to, da je to da je to Karoglan dobio i da je promijenio naravno koje zone